U Draženovom domu odigrano je šesto kolo ABA lige u kojem su Cibosi ugostili momčad Širokog Brijega. Unatoč početnoj nesigurnosti na samom otvaranju utakmice, Cibona je držala priključak tijekom ostatka susreta te na kraju slavila sa konačnih 69-63. Pa opet gusto, pazite, objektivno Cibona nije toliko dominantna u odnosu na ostale momčade, našto u ovoj situaciji gdje nam nedostaju Zupšić, Hamilton nakon 7 minuta otvorena fraktura prsta na ljevoj ruci. Još tijekom tjedna Žižić i Jagodić nisu trenirali nikako zbog ozljede leđa, nije se znalo sve do danas da li će igrati. Ne znam, prestali smo igrati nakon prvog poluvremena, nakon 10 razlike, 8 razlike, koliko je bilo, ne znam, nije. Jednostavno još smo isključili Planinića s 5 osobnih, pa smo igrali s 5 niski i nismo to uspjeli dobro riješiti, Cibona je bolje reagirala i to je to. Ugodna atmosferi po tornjem, gosti su bili kvalitetnija i razigranija momčad, dok su Vukovi nastojali pružiti otpor, što im je pošlo za rukom u zadnjoj četvrtini, kada je Široki slomljen, a Cibosi su rutinski susret priveli kraju. Pa igrali smo jako dobro 30 minuta i onda smo ostali bez visokog igrača koji je radio prevagu Planinića. Cibona je to iskoristila sa nekakvih 5 niskih igrača, mi nismo dobro reagirali. Po već uhodanom scenariju, Cibona dolazi do pobjede u dramatičnom finišu, a novost je da momčad muče ozbiljne ozljede ključnih igrača. Pobjedi se ne gleda u zube, jednostavno mi u zadnje vrijeme imamo nevjerojatno tih zdravstvenih problema. Stvarno se ne sjećam da smo ikad imali ovakvih problema. Dakle, to je stvarno jako često, evo koliko sad čujem i Hamilton je poprilično ozbiljno ozlijeđen, tako da eto, dešavaju nam se te stvari, međutim to je sve dio ovog posla. Činjenica da smo na kraju pobijedili, ali evo kažem, mi smo pobijedili, to je najbitnije. Unatoč problemima s igračkim kadrom, ostvarena je druga pobjeda za redom, polako raste poljuljano samopouzdanje, te s pozitivnim skorom momčad putuje u Podgoricu.